Moj otac je ubijen, a danima nismo mogli da izvučemo njegovo tijelo. Kada smo ga konačno izvukli, nismo ga mogli sahraniti. Na kraju smo ga ukopali u školskom dvorištu kao i mnoge druge. Mnoga mrtva tijela ostavljena su danima da leže na ulicama, raspadala su se, a jele su ih mačke i psi. Ovo nije život. Mnoga djeca pate od dehidracije i pothranjenosti. Mnoga imaju proljev i povraćaju zbog zagađene vode. Pomažemo im svim dostupnim sredstvima. Bili smo u kući mog ujaka i svi smo bili gladni. Otac je rekao da će otići do naše kuće po brašno, ali nije se vratio. Kad su došli do kuće, bila je pogođena raketom. Nakon nekog vremena, jedan mladić nam je rekao da su mi ubijeni otac i stric. Sljedećeg dana njihova tijela su izvučena. Ukopali smo ih u školskom dvorištu.